Dakle, znate kakva je tehnologija. Tu stisnete i kad zašto onda ugasite kad zašto. Dakle, vi imate određene zdravstvene teškoće. Recite, kakve su to teškoće? A to su kardiološki problemi, ekstrasistole, pritisak u prsima, ali to je već duže vrijeme. Ono što ja prije svega želim reći, gospodine predsjedniče i članovi vijeća, želim se ispričati što sam došao ovako obučen jer mi je rečeno da jutros idem u bolnicu. U prvom redu želim navesti da se ispričavam sudskom vijeću i svima nazočnim što sam na raspravu došao odjeven kao što me vidite. To sam učinio iz razloga što nisam niti očekivao da ću danas biti doveden na raspravu. Ne, pardon, što mi je rečeno da idem u bolnicu. To sam... Pa to sad, dopustite sam, nemojte mi više prekidati. Nemojte prekidati više. Neću vas prekidati. Da li se smatrate sposobnim prisustvovati današnjoj raspravi, odgovarati na eventualno postavljena pitanja, izložiti ako želite svoj uvodni govor, očitovati se optužnici? Ja ne mogu preuzeti odgovornost. Mislim da tu imamo vodećeg kardiologa u Hrvatskoj, imate sudske vještake, neka oni odluče. U pacijenta koji ima potencijalno koronarnu bolest, stresna situacija, a sudska rasprava sigurno predstavlja određenu stresnu situaciju, predstavlja dodatni potencijalni rizik. U situaciji u kojoj se takav rizik može u potpunosti raščistiti i isključiti, smatram da pacijent danas nije raspravno sposoban. Mislim da nije u redu ovo što ste imali mogućnost 5.9. već od 5. rujna ove godine obaviti sve potrebne liječničke preglede i zahvate, eventualne, i do danas biti raspravno sposobni. Za sada to nećemo tumačiti kao namjeru odugovlačenja postupka, iako je vrlo blisko zapravo, znate. Moguće i treći četvrtog da opet se desi to da ovisno o zahvatu. To zavisi o zdravstvenom stanju, pa ide danas na zahvat. Mi nismo ove proroci da znamo kako će biti liječnička dijagnoza. Mislim da nije u redu ovo što ste imali mogućnost 5.9. već od 5. rujna ove godine obaviti sve potrebne liječničke preglede i zahvate, eventualne, i do danas biti raspravno sposobni. Za sada to nećemo tumačiti kao namjeru odugovlačenja postupka, iako je vrlo blisko zapravo, znate. Vi ste imali...